Evo, danas se potvrdilo ono što je Domovinski pokret govorio još 28. ožujka ove godine. Ispred Bašćanske ploče sam imao presicu kad sam rekao da HEP kupuje, primjer sam naveo, nešto po 250, a prodaje po 70. Da će se stvoriti ogromni gubici, da će biti dokapitalizacija HEP-a, jedna, i da će biti druga kraj godine. Sve što smo govorili ispostavilo se da je istina. HEP je u nenormalnim problemima zato što gospodin, ovaj ovdje na fotografiji, dobro, Andrej Plenković je stavio, ministar Filipović, je čovjek koji do prije godinu dana nije znao da je HEP uopće državna firma. Vjerujte mi, pogledajte njegova gostovanja od prošle godine u 6. mjesecu. To je čovjek koji je govorio da država ne mora na sav teret što se tiče energije preuzeti na svoja leđa, da će dobar dio toga preuzeti HEP. HEP, država je jedini vlasnik HEP-a, i ministar Filipović kao ministar je jedini član skupštine HEP-a. Sve što se dešavalo u HEP-u, ministar Filipović je znao. Sve. A o svim tim detaljima, čovjek koji puno bolje poznaje samu strukturu toga, čovjek koji su prozivali da ima veze s HEP-om, a koji ne može dobiti gotovo godinu dana priključak na vlastitu investiciju od 1,5 milijuna eura, ne može ga dobiti od HEP-a. Znate ko je taj gospodin? Evo ovaj tu gospodin Mario Radić, koji će vam sad reći detalje.